Dobar dan, ja sam Sarita Bukovčan, stanujem na adresi Srebrnjaka 96A i evo u 21. stoljeću događa se da imamo stambeni objekt koji ima dvije građevinske, uporabnu dozvolu, dokumente o legalizaciji, a nema pristupa javnoj prometnoj površini, to jest on nam je ukinut jučer izgradnjom zida dopuštene visine. Mislim, negdje oko 1,70 m da je visina. Prvi pristup ovoj čestici, koji inače legalan i bio je i dio je uporabne dozvole i građevinske dozvole, je bio preko čestice na kojoj se nalazi objekt Srebrnjak 96, je gdje su susjedi, kad su otišli suvlasnici na toj čestici iz ove kuće, odlučili ukinuti nama pristup, tvrdeći da nemamo pravo služnosti koje, bez obzira što je objekt sagrađen 72. godine i oni su stanovali od 72. godine ovdje i koristili taj pristup, kad su oni otišli, naodno smo svi skupa izgubili pravo pristupa i pravo služnosti, iako su izdane dvije građevinske i jedna uporabna na temelju toga. Što se još dogodilo? Krenuli smo naravno lege artis u sudski postupak, i sada u veljači po hitnom postupku koji je započeo 2017. kada je sagrađen zid preko kojeg ne možemo prolaziti automobilima, sutkinja Ana Lovrinov je donijela odluku da mi ne možemo ostvariti služnost temeljem te građevinske, ni uporabne, ni bilo čega drugoga, jer imamo drugi put koji upravo vidite ovdje, koji je jučer izgubio svoju svrhu i smisao jer je sagrađen zid preko kojeg je nemoguće preskočiti. Pristupni put nismo izgubili samo mi, nego i susjedna zgrada na broj 94B, koja je na temelju ovog istog pristupnog puta u naravi ostvarila građevinsku dozvolu. Na početku samog skretanja na adresi Srebrnjak 90 postoji tabla koju je postavio grad Zagreb, gdje se navodi da su poimenice sve ove kuće, da je to pristupni put do svih tih kuća. Činjenica je da svaka od šestica preko kojih se prolazi ima preko nekoliko vlasnika. Nažalost, svi koriste sve ove kuće u redu, koriste to kao pristupni put do sebe. U ovom trenutku ova kuća, znači ovaj objekt i ovaj objekt susjedni, su u cijelosti odsječeni i nemaju pristup javnoj prometnoj površini, što je komunalni redar jučer ustvrdio da nije moguće. Nažalost, evo, dokazano je da je moguće.